Zovem se Hajrudin. Pero sudbine je odredilo da budem graditelj mostova, prostora, ravnoteže i trajanja. Da budem Neymar. U svijetu u kojem živim, sultan govori, a tišina često znači mudrost. Ovdje se zadatak ne bira samostalno. On se prihvata i nosi. Rečeno mi je da izgradim most, ne običan prijelaz, već ćupriju koja će ostati svjedok vremena. Put me vodi daleko od onoga što poznajem. Koraci mi dodiruju zemlju koju prvi put osjećam, ali koja mi još ne otkriva ko sam u njoj. Stižem u grad gdje rijeka ne miruje, gdje pogledi ispituju, a odgovore čuvaju za kasnije. Mostar. Ovo mjesto te prvo osluškuje, a zatim skriva svoje tajne dok ne dokažeš da ih zaslužuješ. Ne znam koliko će mi snage trebati, nikome mogu vjerovati. Ne znam da li gradim most ili možda on tiho gradi mene. Samo osjećam da me ovaj zadatak vodi dalje nego što sam ikada zamišljao i da povratka više nema. Ja sam Hajrudin i ovo je tek početak mog puta.